Dobro večer, dragi gledatelji. Otvoreni studij ide ponovno. Moja današnja gošća je Martina Nimac-Kalcina, inače predsjednica zajednice obiteljskog turizma pri HGK. Inače, obiteljski turizam čini 60% smještajnih jedinica u Hrvatskoj. Pa gospođo Nimac-Kalcina, dobrodošli. Hvala vam na pozivu i dobro večer svim gledateljima. Je li ovo najteži izazov s kojim se susrećete u svojoj karijeri od kada se bavite turizmom, ova pandemija koronavirusa? Definitivno je. Ne samo da je najteži za mene, nego ja vjerujem da je najteži za sve djelatnike turizma, neovisno o tome koliko imaju godina života ili godina iskustva i staža u turizmu. Dakle, ja ne sjećam se kad je zadnji put neko spominjao da je u povijesti bilo ovako nešto slično u pogledu turizma. Kako ste se uopće našli u ovom poslu? Što ste konkretno koronavirusa prije radili? Pa dakle, ja sam pravnica i radila sam kao pravnica i u tvrtkama i u odvjetništvu. Međutim, paralelno uz to sam od samih početaka vodila od mame jedan apartman u centru Splita. To je bio treći apartman u Splitu. Tako da zapravo još uopće nije bilo razvijeno ovaj posao sa apartmanima i sa turizmom. Dakle, to sam zapravo studirala za to vrijeme. Kasnije sam samo nastavila dok sam radila. Međutim, kako sam bila u tom poslu honorarno, van svog posla, kao pravnica, tako sam se povezala jako puno i sa nekim ljudima koji su se bavili turizmom, jer nije bilo Booking.com, Airbnb-a, dakle to su uglavnom bili recepcioneri, moji nekakvi vršnjaci u hotelima ili u ponekoj agenciji koji su me zapravo kontaktirali kad bi imali viška gostiju ili kad bi trebali nekakvu pomoć, jer nije bilo drugih apartmana. I također su me nagovorili da polažem za turističke vodiče, tako da sam položila za vodiče za engleski i italijanski i zapravo paralelno uz taj posao pravnica vodila i taj posao apartmana i turističkog vodiča. Na kraju sam osnovala udrugu privatnih iznajmljivača u Splitu sa još druge dvije kolegice koje su u međuvremenu otvorile apartmane. Nakon te udruge jednostavno sam odlučila da više se neću baviti poslom pravnice u odvjetništvu, da mi ovo nekako puno bolje leži i s većim zadovoljstvom to i radim, i odlučila sam otvoriti turističku agenciju. Tako da sad evo punih 7 godina imam turističku agenciju i zapravo sam ja kao i većina drugih u ovom situaciju jako isfrustrirana, jer toliko sam se izmučila i prošla sam svašta od nula zapravo, ništa nisam imala osim tog jednog malenog apartmana da bi se izborila doći do agencije koja funkcionira 7 godina i sad nakon sve pada u vodu nekako. Iskreno se nadam da iduće godine neće biti početak mi kao što sam počimala prije 10 godina od minusa i od nule, nego da ćemo malo brže krenuti svi mi u te nove počeke, jer imamo puno više znanja, puno više iskustva, već smo stvorili neke brendove koji neće pasti u vodu tek tako zbog jedne propadle sezone. Tako da se iskreno nadam da ćemo se svi puno brže oporaviti nego što smo započeli s našim turizmom, koliko ne trebao taj proces jedan na sami našim počecima. Kao što ste rekli, mnogi su zabrinuti iz branše turizma za sadašnje stanje, je li? Kakve su posljednje informacije? Što se može očekivati od sezone? Često se zapravo čuju kontradiktorna predviđanja. E, bit će sezone u 6., 7. mjesecu, e, bit će tek 2021. godine. Kakva su vaša saznanja? Pa ja imam zapravo nekakve svoje zaključke koje izvodim iz svih informacija koje dobivam. Dakle, treba se zoomirati sve informacije što se tiče politike i otvaranja granica, epidemiološke situacije, također što se tiče odnosa samih iznajmljivača i njihovih razmišljanja i nekakve povratne informacije od strane gostiju. Dakle, još uvijek imamo neke rezervacije koje stoje za 7., 8. pa čak i 9. mjesec i od strane tih gostiju i oni koji su otkazali za ove periode prije, zapravo dobivamo jednu povratnu informaciju da oni žele doći. Oni još uvijek nisu otkazali, neki otkazuju, ali činjenica da rezervacije još uvijek stoje i ti gosti nam javljaju zapravo ne želimo još otkazati, čekat ćemo zadnji trenutak, ako bude ikako moguće, mi ćemo doći. Dakle, dok god postoji 1% takvih gostiju, postoji i jedan drugi postotak onih gostiju koji će rezervirati last minute. Dakle, oni koji su htjeli doći 5., 6. mjesec, ali nisu mogli, pa sad uhvate par dana kasnije da nadoknade to, oni će možda se vratiti jer oni su odlučili doći ovu godinu u Hrvatsku. Oni su možda također već isfrustrirani s ovom situacijom i žele se odmaknuti iz svojih svakodnevnih okruženja. Prema tome, postoji jedna šansa da mi dođemo do jednog postotka i zaista je realno ovo što naš ministar govori, negdje oko 30% popunjenosti.
ali to je i dalje jako, jako loše, jer od toga ne možemo, ne mogu ni firme, ni fizički privatni iznajmljivači, niko ne može zapravo, pitanje je može li preživjeti do iduće sezone, ali barem da dobijemo za nekakve platiti račune, troškove. Koliko ta neizvjesnost općenito opterećuje, ovo što sam malo čas spomenuo, bit će dobra sezona tek 2021. bit će u 7., 8., 9. mjesecu. Što to ljudima govori? To ljudima govori samo da se nadaju. Jednostavno, ne smijemo izgubiti nadu, jer ako izgubimo nadu i padnemo u depresiju, onda je to definitivno jedan totalni kolaps i mentalni, a kad vi imate mentalni kolaps, onda automatski ide i gospodarstveni kolaps. Znači, pitanje je ako zaista dogod je sezona ispred nas, postoji šansa da se nadamo. Onog trenutka kad sezona prođe, vidit ćemo šta bude. Onda ćemo vidjeti kako liječiti zapravo te katastrofalne posljedice ovogodišnje sezone. Može li se predvidjeti koliko će ova kriza promijeniti turizam kao takav? Možemo li na jedan način reći da je ova pandemija poput peronospore za Dalmatince? Mnogi su vjerovali da će u narednih 100 godina turistički rast biti, a sada već vidimo da nije tako. Ne, pa što se tiče predviđanja za naš turizam, apsolutno je bilo realno očekivati da mi dobro kotiramo i svake godine s nešto nižim postotkom povećanja broja gostiju zbog toga što jednostavno infrastruktura nije mogla podnijeti to, ali što se tiče brenda Republike Hrvatske kao turističke destinacije, to je bilo apsolutno razumno za očekivati. Ali vi uvijek imate te iznimne situacije koje treba predvidjeti u svaku strategiju razvoja turizma, dakle moguće je da se dogodi iznimna situacija. Mi smo svi mislili da moguće nam se dogodi nekakav teroristički napad, da nam se nešto drugo dogodi, ali niko nije razmišljao da će se dogoditi jedna pandemija koja će cijeli svijet zapravo uništiti. Jer u ovoj situaciji vi zapravo nemate gdje traži posao. Vi ne možete reći ja ću otići u Njemačku raditi ili u neku drugu zemlju. Dakle, ili u Irsku. Apsolutno je sve uništeno i to niko nije predviđao zapravo da će doći do toga. Vjerujem da ste u stalnom kontaktu sa privatnim iznajmljivačima. Što oni govore, što ih muči, što očekuju? Dakle, muči ih preživljavanje. Apsolutno svih, jer i nažalost naša gospodarska situacija bila katastrofalna u Republici Hrvatskoj i jako puno ljudi su živjeli direktno od iznajmljivanja. Dakle, sad ti ljudi koji su živjeli direktno, znači isključivo od iznajmljivanja, oni apsolutno nemaju više nikakvih prihoda za život. S druge strane, imamo jedan veliki postotak iznajmljivača kojima je taj iznos bio povećanje kućnog budžeta zahvaljujući kojem su uspjeli živjeti. Dakle, mi smo u HGK bili proveli jednu anketu, tek tako odmah na početku korone, da vidimo kakva su predviđanja ljudi, od čega strahuju, kakva je situacija uopće na terenu. Tu smo oko 2000 ispitanika je bilo ispunilo tu anketu i vidjeli smo da preko 50% njih je umirovljenika. Dakle, možete misliti za jednu anketu koja nije dobro reklamirana, koja samo ide preko maila od HGK njihovim kontaktima, negdje oko 1000, znači 50% je umirovljenika ispunilo. Koliko onda u stvarnosti taj broj umirovljenika što imaju kuće ili apartmane za iznajmljivanje i povećavaju svoju mirovinu. Dakle, jedan ogroman, ogroman broj ljudi koji ne može živjeti od mirovine, to je velik broj ljudi koji imaju nekakvu drugu vikendicu ili objed koji su naslijedili možda od svojih predaka i oni zahvaljujući tom iznajmljivanju su plaćali troškove te nekretnine. Sada kada im izostane taj prihod, oni neće imati niti od svoje mirovine za živjeti, a pogotovo da plaća troškove te nekretnine. S druge strane, dakle imamo oni koji su samo od toga živjeli, imamo umirovljenika preko 50% kao što sam vam rekla i imamo onih zapravo koji su zahvaljujući tim svojim smještenim objektima sebi došli do zaposlenja. Dakle, to su jako ambiciozni ljudi, vrijedni ljudi, odgovorni ljudi, mladi ljudi koji nisu imali mogućnosti zaposliti se u Republici Hrvatskoj. Takvih je jako puno. Ja znam ljude koji su diplomirani inženjeri strojarstva, diplomirani inženjeri ko zna koje struke, čak i farmacije, ekonomije, bilo čega, koji jednostavno nisu se mogli zaposliti u svojoj struci i onda su se počeli baviti turizmom, otvorili su agencije, otvorili su čartere, otvorili su bilo kakav dodatni sadržaj zbog toga što su možda imali jednu malu jedinicu, nekakvi studio apartman ili kuću ili bilo što za iznajmljivanje i iskoristili su da povežu tu tvrtku sa gostima koji dolaze u njihov apartman i možda tako širili svoj posao kod susjeda i tako dalje. Dakle, oni su došli do svog zaposlenja. Sa svi ti, dakle, ljudi, mladi, koji su sami sebi našli zaposlenje, ja sam isto jedan takav primjer, svi su oni zapravo ostali bez prihoda za život. To je jedan ogroman broj ljudi, kao što sam rekla, umirovljenici, samozaposleni putem apartmana,
I ta treća kategorija kojima zapravo se povećava kućni budžet, svi oni zapravo ne mogu prihoda za živjet. S druge strane, svi su se željeli zaista odgovorno i profesionalno ponašati u turizmu i pratili su i edukacije i preporuke od strane i ministarstava i raznih drugih institucija, što su održavali forum i edukacije na bilo koji način, gdje im se non stop govorilo zapravo da mora ulagati u kvalitetu kako bi zapravo bili profesionalci, kako bi podigli svoju uslugu, na taj način i cijenu, vrijednost destinacije i tako dalje. Sad su oni uložili, digli su kredite za bazenje, za dječja igrališta, za teniske terene, zogove za kugle, za bilo šta, jako puno ih ima i oni sad zapravo ne mogu plaćati te kredite. Dakle, tu se stvara problem. Ulagali su, bili su odgovorni, profesionalci, trudili su se i sada se dogodilo zapravo da cijele njihove obitelji dovodi su pitanje i egzistencija i njihove nekretnine, jer će im banke na kraju uzeti te nekretnine. Kako se država postavila prema njihovoj egzistenciji? Pa nažalost, nažalost, eto, mislim da je država pod tako velikim problemima da je prvenstveno išla nekakvim prioritetima i prioriteti su bili radnici i zaposlenici u tvrtkama da osiguraju barem njima nekakve plaće i to su napravili i to je zaista jako pohvalno. Međutim, što se tiče ove druge skupine o kojoj sam ja govorila, kojima je jako velik broj, koji nisu zaposlenici nigdje konkretno osim u svojim tvrtkama, neki od njih, prema njima zapravo država nije puno razmišljala. Moguće da nije razmišljala zbog toga što jednostavno nema novaca, da se iscrpila dati radnicima, poduzetnicima i poslodavcima za radnike i za eventualno omogućiti im putem kredita likvidnost, ali morala je barem nekako omogućiti i neku likvidnost ovim ljudima da opstanu, jer oni su jako puno pridonosili cijeloj svojoj zajednici i gospodarstvu svoje zajednice. Dakle, neovisno o tome što nisu službeno zaposleni, pitanje je egzistencije života njihovih građana i državljana, ali pitanje je gospodarstva te regije koje su oni pridonosili. Jer se zna da zapravo obiteljski turizam, evo recimo je, kao spominjali smo malo prije, 50-60% u Republici Hrvatskoj, u gradu Splitu je 70%. Dakle, automatski sve što dolazi od turizma, 70% dolazi od obiteljskog smještaja. Možete misliti u Splitu recimo. Znači u Hrvatskoj dolazi sve što dolazi od turizma, dolazi preko 50-60% turizma. Neovisno o tome kolika su direktna davanja, nego oni utječu na sve druge grane. Dakle, oni idu u restorane, ti gosti, vlasnici opremaju apartmane sa namještajem. Ma sve profitira. Prema tome, takvi ljudi kupuju, odlaze u shopping centre, putuju i tako dalje i tako dalje. Prema tome, zapravo moralo se o njima razmišljati, ako nisu zaposlenici, dakle nije da uplaćuju nekakve doprinose, ali oni direktno, indirektno, jako puno utječu na gospodarstvo zemlje. Dakle, zbog njihove egzistencije i zbog tog drugog faktora trebali su na bilo koji način donijeti nekakve bolje mjere prema njima. Hrvatski zavod za javno zdravstvo je nedavno izdao preporuke iznajmljivačima. Koliko su one zapravo potrebne i jesu li ograničavajuće po iznajmljivače? Nisu i to je pohvalno. Naime, zaista moram pohvaliti Ministarstvo turizma u tom pogledu zbog toga što su oni poslali zajednici da molbu da mi pošaljemo svoj prijedlog nekakvih preporuka. Mi smo zaista, smatram, u kontaktu međusobnom bili dovoljno razumni da znamo da ne može tek tako proći, da se ništa ne promijeni u situaciji. I s obzirom na to, mi smo isto predložili nekakve onako umjerene mjere, samo glede održavanja čistoće, obavijesti, poruke koja se šalje gostu, što je izuzetno važno. I zaista oni su skoro pa to prihvatili, gotovo, jako, jako slično. I zahvalna sam na tome zapravo što nas nisu ograničili sa nekakvim ulaganjem u građevinske radove, kao što su spominjali restoranima, plestiglase, iznu na recepcijama i tako dalje. S druge strane, nisu ni potpuno ograničili oni koji imaju doručak, da pružaju uslugu doručka, samo su ograničili da, dakle, stolovi moraju biti metar i pol udaljeni, slično kao i u restoranima. Također je bio prijedlog i pričalo se o tome da svi koji imaju veći broj jedinica na istom mjestu, da će moći isto kao hoteli svaku treću jedinicu iznajmljivati.
I to isto, dakle, nije došlo prema tome. Zaista, ove mjere koje su donesene su dobrodošle, jer moramo gledati ne samo kao vlasnici da nam je možda malo teže, bolje posvetiti se čistoći, što ja vjerujem da većini domaćina nije, jer većina domaćina je izuzetno do sada posvećivala pažnju čistoći, što imamo potvrdu i dokaz putem ocjena na ovim internetskim platformama gdje mi imamo najveće ocjene na koje direktno utječe ocjena za čistoću. Prema tome zna se da su naši domaćini do sada utjecali na to. Međutim, treba ipak stajati napismeno kako se točno po pravilu zapravo epidemiologa i po njihovim preporucama treba obavljati čistoća, neovisno o tome koliko smo mi pedantni i uredni, i da bi gost zajedno vidio da se tako održava taj apartman. Odnosno, treba prenijeti tu poruku gostu da se gost osjeća sigurno. Da. Mnogi su prigovarali hrvatskom turizmu brojne stvari, no danas takvih prihoda nema, tomu dakle svjedočimo. Sada imamo prazne restorane, šetnice i smještajne jedinice. Nije valjda da su takvi ljudi zadovoljni ovakvim stanjem? Znate šta, svakakvih ljudi ima. To je nevjerovatno kakvi komentari se sve pojavljuju na društvenim mrežama, ali u većini ipak ne vjerujem da iko može biti zadovoljan s ovakvim stanjem. I tužno je vidjeti grad zapravo da nema nikoga. Mene je veselilo osobno da ja prođem kroz grad, da mi onaj svira mandolinu, da mi ovi drugi svira gitaru, da klapa piva ispod vestibula. Ja sam uvjerena da ta klapa, da nema turista, ne bi pjevala. Meni je gušti kao građaninu grada Splita proći preko vestibula i poslušati klapu u svakom trenutku, neovisno o tome što su tu velike grupe turista. Prema tome, ja zaista, žao mi je takvih ljudi što su bili apsolutno protiv turizma, jer ne mogu ih shvatiti, jer ja vidim zapravo puno pozitivnih stvari koje nam je turizam donio. Nažalost, naš grad, kao i većina u Republici Hrvatskoj, nema neku drugu djelatnost koja može živniti taj grad. Dakle, vi morate ljude zaposliti da bi oni radili u tom gradu i da bi automatski živjeli u tom gradu. Ako nemate izvor takav, onda nećete stajati u tom gradu, ićete negdje tražiti posao i živjet ćete negdje gdje postoje uvjeti za život, jel tako? Mi smo ovdje imali turizam koji nas je ispunjavao poslovno i ispunjavao nas je životno. Ako mi ukinemo taj turizam, mi nemamo šta ovdje raditi. Mislim, ljubav prema gradu može postojati, mi ćemo se uvijek vraćati, ali ja sam uvjerena da će ljudi biti prisiljeni i u puno većem broju odlaziti. Brojne zemlje sada ipak hvale, primjer Hrvatske, ali i Grčke, od njemačkih, američkih, francuskih dnevnih novina i časopisa u našoj borbi s pandemijom. Možemo li mi profitirati na uštrb ovih drugih zemalja poput Španjolske, Italije pa i Turske? Pa, da, apsolutno možemo. Apsolutno možemo. To je tužno. Ne valja nikad sreću kreirati na tuđoj nesreći. Prema tome, meni je zaista žao tih zemalja što im se to dogodilo i suosjećam s njima i trebamo svi suosjećati i biti solidarni. Međutim, isto tako moramo biti sretni što smo mi u ovoj situaciji, da nas to nije pogodilo. Što se tiče gostiju, a normalno da će gledati rađe neku zemlju da provedu svoj odmor gdje taj virus nije tako velikog zamaha uhvatio kao u Italiju, Španjolski, sasvim je logično da ćemo mi tu imati koristi. Pitanje je samo koliko će se možda to malo propagirati vanka. Ukoliko zaista vanka se čuje da se dobro vodi politika i glede poslovanja prema gostima u turizmu i glede ulaska preko granica i glede pružanja dodatne usluge i zdravstvene usluge tim turistima koji dođu ovdje, tada će definitivno ti gosti se rađe odlučiti za nas. I normalno, marketing vanka mora postojati, mora se raditi nekakvi ispotovi, promotivni i u reklamni, u smislu zapravo da smo mi jako sigurna zemlja i da su nam gosti dobrodošli, a s druge strane da se ovdje imamo dobru zaštitu prema njima. Udruga Glas poduzetnika, ovo će biti predzadnje pitanje, se sve više profilira na hrvatskoj sceni, je li? Što mislite o njima? Apsolutno ih podržavam, izuzetno mi je drago da postoje, da su se osnovali, od samog početka ih podržavam, zbog toga što sam i ja sama jedan maleni mikropoduzetnik i znam zapravo s kojim si teškoćama se poduzetnici i obrtnici u Republici Hrvatskoj susreću. S druge strane, sam upoznata i dosta sa situacijom u inozemstvu i znam da zapravo kod nas može biti to puno bolje sve sređeno. Evo, sad i ova korona je apsolutan primjer koliko birokracija može biti lakša i da nema razloga uopće
da se vodi onakva birokracija za koju se tvrdilo da se mora voditi do prije 2-3 mjeseca. Dakle, sada odjedan put preko interneta se radi, isto tako su čak i taksene marke ublažene i tako dalje, prema tome ima puno toga zapravo što se bespotrebno obavljalo, a to je taj glas poduzetnika pokrenuo upravo cijelu tu akciju protiv tih parafiskalnih nameta, protiv te birokracije koja guši nas poduzetnike, jer svi koji su u poduzetništvu znaju zapravo da su krenili u to naivno, mlado, misleći da će se baviti svojom strukom i da će se usavršavati u svojoj struci, s čim god da se bave, a zapravo od 5 radnih dana, 2-3 dana rješavaju papire i račune. To je nedopustivo. Ili jednostavno treba biti takvi prihodi što im se može omogućiti kroz smanjivanje PDV-a da oni mogu platiti nekog knjigovođu ili nekog drugog adekvatno da on rješava i te dodatne stvari. U cijeloj ovoj priči loših vijesti s ovom pandemijom, s vašeg stajališta, što bi moglo biti pozitivno? Pa s mog stajališta, da. Je li ova inicijativa Glas poduzetnika pozitivna priča? Apsolutno je pozitivna priča. Dakle, kogo se bori za bolji status građana Republike Hrvatske, a oni će imati kroz bolji status poduzetništva, neovisno o tome, jer živimo ipak u jednom kapitalističkom društvu, ne možemo se od toga promijeniti, jednostavno je tako kako je i ukoliko poduzetnici imaju, imaće i radnici. Samo što postoje nekakve zavjere da su poduzetnici kao zli gospodari prema svojim zaposlenicima, što apsolutno nije to. Točno, jer i danas u današnje vrijeme zaposlenik prije svega može birati, ima zaštitu prava nekakvih. Neovisno o tome, postoji inspekcije države. Dakle, država treba raditi svoj posao kako treba. Ukoliko država adekvatno radi te kontrole, inspekcije za zaštitu radnika, pa ne može se poduzetnik ponašati loše prema radniku. Prema tome, poduzetnici su oni koji daju posao ljudima i koji razvijaju gospodarstvo za državu. Mi također putem zajednice smo se, neki od članova zajednice su se dosta uključili u njihov rad što se tiče turizma, tako da svi zapravo prijedlozi koji dolaze u pogledu turizma također dođu i do zajednice da nekakve informacije razmjenjujemo. I podržavam apsolutno takve uvjete. Gospođo Nimac-Halcina, hvala na dolasku. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Budite odgovorni i doviđenja.